Živko Budimir ribu je danas izvadio iz vode samo za potrebe snimanja. On kao i njegovih 48 kolega od danas je u štrajku. Dolaze na posao, ali ne rade. I tako će dok im ne isplate za ostale plaće. Čak 4. Mi samo štrajkamo zbog svojih plaća. Nas drugo ništa ne zanima osim rada. 10 godina sam ovdje već, evo, nikad nije bilo ovako teško. Nema plaće, nemaš za gorivo, nemaš za osnovno, nemaš za klupu, malte, nemaš za režije, nemaš za ništa. Eto, banka nas blokirala, znači ne možeš dići nikakve novce, nemaš više ništa. Eto, šta vam kažem, teško je. Stari me, eto, stari sad ima vojnu naknadu, evo toga živimo, sestra mi ne radi, eto, nas troje živimo i isto dobila otkaz, eto, šta vam kažem, teško je. Gospodje, 3 mjeseca bez plaće biti, vi znate šta to znači. 3 mjeseca. Nije u pitanju samo to, u pitanju su krediti, u pitanju je banka. Ako banka blokirala ovu firmu, blokirat će nas. A ko će nas izvući? Niko. Niko, gospođo. Se bojite da ćete morati novi posao tražiti? U ovim godinama, 27 godina radnog staža i u ovim godinama, ja ne vjerujem da ću ga gdje naći. Kaže, ima jedan ured na kom lijepo piše, ako nemaš posao ne traži ga više. E to je naš Hrvatski zavod za zapošljavanje. Premda oni mlađi već traže kamo dalje, većina se od 49 radnika ribnjaka ipak nada da neće morati na zavod za zapošljavanje. Bilo je kašnjenja plaće i ranije, međutim svega mjesec dana. Sad je ovo intenzivno došlo do kašnjenja iz razloga što novac koji su oni trebali dobiti za štetu od kormorana završio je negdje dalje, a ne na računu poduzeća. Uprava sa strateškim partnerom i poslovnom bankom traži rješenje za izlazak ribnjaka iz ovog stanja. U rješavanje problema uključena je Hypo banka koja je hipotekarni vlasnik, uprava, sindikat te kao budući strateški partner M-Sam preko Pepe Orahovice. Oni su naime proslijedili koncept ugovora o preuzimanju ribnjaka u zakup. Tim ugovorom o zakupu koji će trajati dok se ne riješi kompletni problemi u ribnjaku, regulirano je i isplata ovih zaostalih plaća. I dalje isplata svih redovnih plaća. Regulirano je i to da se u ribnjak ulaže, da se hrani riba, da se napravi sve ono što je normalno u redovnom poslovanju. Samo radnicima duguje se oko 1 000 000 kuna za 4 neisplaćene plaće, no gladne su u ribnjaku i ribe. 3 mjeseca nisu dobile hranu jer ni za to nije bilo novca. A jedini koji ovdje profitiraju opet su kormorani. Nastavili se ovako, pitanje je hoće li ribarske mreže ostati prazne kao sada džepovi radnika.